Ja volim ući odmah s tobom, Renatice, jer da se ja iznenadim. No, slatko je. Evo, za jednu noć bit će top. Ne stignemo puno pogledati toga u Malagi, samo bih ti htjela reći jednu stvar. Idemo, znači, u Picasso muzej, to ću ti svakako pokazati. I znaš onaj sladoled što ima Ledo Malaga? Jeli, Malaga sa kružicama, ima i ovdje, svakako ćemo probati ovu verziju, ali taj sladoled dobio dakle ime po Malagi, jer je ovdje poznato, čitala sam, vino od kružica. Ja inače ne volim kružice, ali vjerujem da je vino i sladoled da su odlični. I što sam još zapamtila je to da oni imaju veliku katedralu i taj zvonik katedrale nije dovršen i onda ga zovu nešto manjo, ne znam sad nešto na španjolskom izgovoriti, ali uglavnom jednoruka dama, kao tako se zove crkva, jer kao nikad nije dovršen taj toranj, pa je kao jednoruk, jel? Evo, dok idemo do muzeja, samo ti malo pokažem uličice Malage. Vidiš da smo u centru, jer ima dosta ovih suvenirnica, a vidiš da je za poludit vruće jer nigdje nema nikoga. Ne znam sad koliko je stupnjeva, ali sigurno nije manje od 28. Pročitala sam da većina njegove zbirke ovdje u ovom muzeju u Malagi dolazi iz privatne kolekcije, dakle od njegove obitelji, i da nema prepoznatih dijela, većina se nalazi u Madridu. A idemo prvo pročitati, Renatice. Busto de mujer con los brazos cruzados detrás de la cabeza. Znači kao bista žene sa rukama prekriženih oko glave. Baš sam dobro prevela. Nisam ni gledala čak ovdje. Evo čovjek koji jede sladoled. Hombre con cucurcu de helado. Sebastijanu je njegov prijatelj koji je već mnogo puta bio u Malagi poslovno rekao da je ovo najbolji restoran, bar prema njegovom mišljenju, mesni restoran, i da je ono jeo vrhunsko meso, vrhunski spravljeno, tako da je odlučili smo se za ručak ovdje. Gracias. Evo katedrale, Renatice. Idemo malo sad iza ručka prošetat do marine tamo. Htjela sam vidjeti katedralu, dakle to je ta jednoruka Dona. Ajme, baš je impresivna. Stvarno je lijepa. Čak mi je ljepše nego ona u Sevilji, ne znam što ti kažeš. Mislim, nisam bila unutra u Sevilji, vjerojatno bi me oduševilo, mislim i velike, ali ova mi baš nešto, baš me posebno privlači, evo, baš je prekrasno, evo, baš je prekrasno. Dakle, ovaj toranj je završen, a vidiš, ovaj tu nije. Zato je jednoruka dama. Prekrasno. Evo, vraćamo se za Ginebru. Znači, kad smo tek došli, ja govorim, če je Ženeva, čovječe, ono, to smo se snašli da se Ženeva u španjolskom reče Ginebra. Prošli smo bili pola aerodroma jer smo čekali prtljagu, ali evo sad znamo, idemo nazad za Ginebru. Renatice, pozdrav iz Švicarske, evo već je par dana prošlo od našeg putovanja. Kao što si vidjela, Malaga je dosta kratak vlog,
Zato što jednostavno nismo puno vidjeli, nismo imali ni vremena jer nam je to bio zadnji dan puta, morali smo se spremati, odnosno ujutro ranije dizati za odlazak. Ali drago mi je to što smo uspjeli poći u Picassov muzej, malo prošetati bez obzira što je bilo jako vruće. Što sam vidjela katedralu mi je drago, ali sve u svemu Malaga je mjesto na koje bi se rado vratila jer ima mnogo toga što još nisam vidjela, uključujući jedan stari teatar, znači ruševine jednog teatra. Puno sam ti snimala u Picassovom muzeju, međutim nisam sve objavila jer je protiv pravila, znači cijelu izložbu pokazat. Kao što si vidjela, nije samo Picasso tamo izložen, nego imaju i gostujuće izložbe, pa smo tako vidjeli i izložbu Joane iz Portugala. I fantastična mi je ta izložba bila, stavila sam ti samo mali dio, znači to je ono gdje svjetla je svjetla, mada žena stvarno radi fantastične stvari i baš me inspirirala za režiju možda. Sve u svemu ovo je bilo prekrasno putovanje, najviše mi se sviđa Ronda i najbolje mi je i pasala Ronda jer nekako imam osjećaj kao da sam sve vidjela, a u Sevilji koja me isto jako dojmila, stalno me muči taj to što nismo vidjeli ni Placu de Espanju, što nismo ušli u katedralu. Imam osjećaj da puno toga još moram vidjeti i svakako bih se vratila u Sevilju dovršiti na neki način svoj posjet. Cadiz me isto oduševio zato što smo naprosto uživali, kupali smo se u oceanu, nema toliko, mislim vjerojatno ima, ali nema toliko starina kao što je to u Sevilji, na primjer. A eto, Malagu, kao što si vidjela, nisam puno ni posjetila i bilo je strašno vruće, već smo bili umorni, tako da ona je možda bila i najlogičnija za kraj putovanja i otamo nam je bio let. Htjela sam ti reći da sam ovo kupila u Malagi, inače kupujem olovke i kemijske, ali ovaj slatki bik me baš oduševio i morala sam kupiti ovako šalicu za kavu. Da ti još pokažem ovu svoju pernicu iz Firence, ja ti imam tu puno olovaka, evo na primjer ovu sam kupila u Picassovom muzeju. Jednostavno, vrlo jednostavno, samo da me podsjeća, naprosto na to gdje sam bila. Ovo sam kupila u Rondi, ima tu bikova i konja. I imam sad još par nekih kemijska, na primjer ovo je iz Portugala, onda imam iz Kolmara. Tamo je dosta roda, pa evo vidiš kemijska sa rodom. Pokušavam naći one koje su reklamne, ali koje nisu baš napravljene u Kini. Imam ovu i sa Krete. Kažem ti opet, žao mi je što nisam počela snimati prije Bok Renatice, jer stvarno, evo na primjer ovo iz Firence, Botticellijevo djelo na kemijski. Žao mi je što nisam počela prije snimat, ali eto, barem sad snimam. Ovo je iz Strasburga, ovo je iz Jihlave, to je jedna reklamna kemijska kad sam bila na pjevanju, na jednom natjecanju iz pjevanja, znači u Češkoj. Aha, još da ti pokažem. Ovo što smo kupili u Rondi, slatkiše koje sam ti spomenula, ali nisam ti ih pokazala. Rekla sam ti samo da me posjećaju na bruštulane mjendule, kakve mi imamo, u šećerene bademe, kakve mi imamo u Dubrovniku. Ovo je sa pistacijom. Vidiš? Onda ovo je sa kremom od pistacija. I ovo je, ne znam, obični valjda. A rečeno mi je da su to kao tradicionalni slatkiši iz tog područja. I evo, ovo je već načeto, bilo je u kutiji, ali načeto je znači čokoladni badem, jeli. Htjela bi ti se zahvaliti što si gledala ove sve vlogove, svakako piši koje se tebi mjesto najviše sviđa i vidimo se u nekom drugom vlogu, vjerojatno iz Švicarske, a onda i u vlogu s nekog drugog putovanja. Pusa Renatice. I eto, bio je to lijep odmor, nadam se da ćeš uživati u vlogovima Renatice i vidimo se u nekom mojem idućem vlogu. Pusa iz Malage. Besos, besos, besos Renatice.